Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Cijeli 12. mjesec pravila sam fine kolačiće, a sada kad se približio Božić, na redu je jedan od najomiljenijih, izvrsne kokos kiflice. Postoji više recepata za njih s različitim omjerima sastojaka, a ovdje vam donosim provjereni recept s kojim će vam ove kiflice uvijek uspjeti i u kojem ćete sigurno uživati. Za ove kiflice trebamo glatko brašno, kokosovo brašno, šećer, prašak za pecivo, jaja, maslac ili margarin, te šećer u prahu za posipanje. U veću posudu za miješanje stavit ćemo brašno. Ubacit ću kokosovo brašno, šećer i prašak za pecivo. Sve ću promiješati da se sastojci ujednače. Zatim ću razbiti jaja te ih umutiti. Ulit ću ih u smjesu i potom dodati maslac. Maslac se reže na tanke listiće, a umjesto njega također možete koristiti i margarin. Ručno ćemo sve sastojke dobro izmiješati kako bi se povezali i spojili u homogenu smjesu. Tijesto ću prekriti prozirnom folijom iz koje ću istisnuti sav zrak. Ostavit ću ga sat vremena da odmori u frižideru. Tijesto je odmorilo, te ću ga kratko premjestiti na podlozi. Nakon toga ću ga formirati u kuglu. Uzet ću mali dio tijesta, te ga izdužiti prvo dlanovima, a nakon toga i na podlozi. Valjak je dosta dugačak pa ću pola staviti sa strane, a ostatak još malo izdužiti na debljinu od maksimalno 1 cm. Narezat ću ga na manje komade, a svaki treba biti na otprilike 6 cm dužine. Svaki odrezani dio treba pažljivo savinuti u kiflicu i posložit ćemo ih po radnoj površini. Formirane kiflice stavljamo u protvan prekriven papirom za pečenje. Ja ću ih rasporediti tako da pečem 20 kiflica po turi. Kiflice se peku u zagrijanoj pečnici na 190 stupnjeva 12 minuta. Prva tura se ispekla pa ćemo je izvaditi iz pečnice. Kiflice ćemo još dok su vruće uvaljati u šećer u prahu. Nakon toga ih treba ohladiti, a kako bi vam dugo trajale, za čuvanje je najbolje koristiti neku limenu kutiju. Kokos kiflice, baš kao i svaki drugi ukusan božićni kolačić, najbolje su kad odstoje nekoliko dana. Izvrsno će prijati bez obzira poslužite li ih samostalno ili pak u društvu drugih kolača. Iz vlastitog iskustva znam da u ovom drugom slučaju nestaju među prvima, pa ih napravite dovoljno kako biste ih uvijek mogli nadopuniti na pladnju da svi mogu u njima uživati. Ako su vam se svidjele ove kokos kiflice, lajkajte ih, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!